Da su okolnosti drugačije, ovaj paket pronađen juče u etnoselu nazvali bi neobičnim poklonom. Ideja da se mladunče medvjeda vrati na imanje Vukovića, odakle su ga prije dva dana odveli lovočuvari, svakako je bila originalna i pripisuje se mještanima sela Sokolac, na čijem terenu je meče viđano ovih dana, no po njega su i danas stigli inspektori za lovstvo. Mi smo predali uredne zahtjeve da nam izađu susret, međutim epilog je sasvim drugačiji. Epilogu je prethodilo protivljenje inspektora da naša ekipa pođe sa njima u potragu za medvjedom. Zabranjuju i snimanje na ranču. Objašnjavaju da to nije u skladu sa zakonom. Znatiželjni turisti i porodice iščekuju ishod. Telefonima bilježe dolazak inspektora i Vukovića. Meča je pronađena u šumi u obližnjem izletničkom odmaralištu. Ja sam nadležne organe molio samo da znam sudbinu dalju toga mečeta, nisu mi izašli u susret da mi kažu gdje će biti meče večeras i koja je njegova dalja sudbina. Za tim odgovorom i mi smo tragali. Medvjeda treba vratiti u prirodu. Medvjed je star od 5,5 do 6 mjeseci i sva naučna istraživanja i ono na što se mi uvijek pozivamo, na mišljenje struke i na mišljenje nauke, jeste da medvjed u tom uzrastu, pogotovo u ovo doba godine, može naravno da preživi u prirodi samostalno. Gazdić otkriva da je pored Vukovića još nekoliko ljudi u Crnoj Gori prijavilo da na svom posjedu čuva mladunče medvjeda i apeluje. Da ne hvataju, ne uzimaju medvjede. Jednom nahranjen medvjed stalno ide za ljudima, na kraju dođe i do ugrožavanja ljudi ili ostane u zatočeništvu. Meče i Sokolca danas je kratko bilo u naručju svog spasioca. Ruke koje su ga izvukle iz jame u koju je nedavno upao predale su ga nadležnoj inspekciji koja će, kako nam je rečeno, i u ovom i u sličnim slučajevima reagovati isključivo po slovu zakona i krivičnom gonjenju svih lica koja taj zakon krše.